imat ćemo još puno, puno radosti ovog tjedna s Rafaelom Nadalom. Moći ćemo ga vidjeti sigurno i u puno zahtjevnijim dvobojima. Naime, suparnik za pobjednika ovog dvoboja već je poznat. To je prošlogodišnji pobjednik Filip Kohlschreiber. Kohlschreiber je pobjedio Poljaka Kubota u tri seta, ali prvi je malo prespavao, pa onda je bilo 6-1, 6-3. Dakle, bit će to sigurno vrlo zanimljiva partija. Teško je zaočekivati da bi Luka Šlatko sa osnovne linije mogao ugroziti Nadala. S druge strane, napasti s nekakvom prosječnom loptom također nema previše smisla. Ovakvu pogrešku Nadal si sigurno ne bi dozvolio u jednom maksimalno izjednačenom dvoboju. Pogreška je došla zbog nedostatnog kretanja. Evo break lopte. I see 30-40.